Frane Matošić bio je fenomen. On je bio golgeter, vođa i autoritet kakav se u splitskom nogometu nikada više nije ponovio. Matošić je bio i ostao pojam jednog vremena, ali bezvremenski uzor kakav bi morao biti i nogometaš i čovjek. Nije nimalo neobično što je Frane Matošić stoga i dan danas junak kakav je bio u najboljim nogometaškim danima s kraja 40. i u prvoj polovici 50. godina prošlog stoljeća. Uz njega se vežu brojne legende. Jedna od njih je da je prohodao na starome placu, kultnom mjestu splitskog nogometa. No jako zanimljivu priču o tome kako je počeo igrati za Hajduk, ispričao je on sam u jednom intervjuu. Kao djeca igrali su nogomet, ulica protiv ulice. Naravno nisu imali prave golove kao vi djeca danas. Golove, to jest stative, su im glumila po dva kamena. Često bi se svađali kada je netko pucao po golu, a lopta prošla sumnjivo, kraj kamena, da li je bio gol ili nije. I tako su ih jednom pozvali na Hajdukovo igralište. Zabili su korner zastavice u zemlju i napokon su imali prave stative gdje više nije moglo biti sumnje da li je gol regularan ili ne. Najbolji igrači, naravno, bili su vrbovani da počnu trenirati u Hajduku. Među njima je bio i Frane Matošić. To je bilo 1929. godine, dakle imao je 11 godina. Stanovao je pokraj igrališta, možda 150 metara udaljen od njega, i dolazio bi prije utakmice da pomogne čuvaru staviti mreže na golove. I onda mu je čuvar dao loptu, a on je počeo pucati po golu dok bi se gledatelji okupljali u oči meča. Taj dan prišao mu je trener Hajduka Luka Kaliterna i pitao ga da li bi želio danas igrati sa prvom momčadi. Naravno da nije odbio, iako je imao tek 16 godina. Bila je to utakmica protiv Sarajeva. Po Matošićevim riječima pobijedili su 10-3, a on je zabio 3 gola. Matošić je bio izvrstan igrač, ali izrazito karakteran čovjek nepokolebljivih stajališta. Bio je jedan od rijetkih koji se Titu usudio kazati ne. On je dva puta odbio Titov prijedlog da se Hajduk, prva nogometna momčad u slobodnoj Europi, nakon Drugog svjetskog rata preseli u Beograd i preimenuje u Partizan. Nije nastradao samo stoga što ga je Tito respektirao. Matošić, koji je imao petlju, i Franji Tuđmanoj 1995. u svečanoj poljudskoj loži za vrijeme utakmice Hrvatska-Italija kazao: Kroacija je povlaštena. Kada rekao Kroacija, naravno ne misli se na Hrvatsku, već na Dinamo koji se tada zvao Kroacija. U svakom slučaju, čovjek je bio hrabar kod Chuck Norris. Frane Matošić bio je sudionik glasovitog incidenta koji se dogodio 29.10.1950. u splitskom ogledu Hajduka i Crvene zvezde. Utakmica odlučivala tko će biti prvak, Hajduk ili Crvena zvezda. Hajduku je trebala pobjeda, Zvezdi je igralo i neodlučeno. Zvezda je povela 1-0, no Hajduk je na kraju pobijedio 2-1 i bez poraza osvojio naslov prvaka, što više nikada nitko nije ponovio. Nadmetanje Hajduka i Crvene zvezde bilo je vrlo tvrdo, prepuno grubosti, čak i tučnjave. Branko Stanković u jednom je trenu šakom udario Matošića u nos. Potekla je krv, Matošiću se smračilo pred očima. Uzvratio je žestokim udarcem i nokautirao braniča Zvezde, s kojim je dijelio i reprezentativnu slačionicu. Matošić je, što se i očekivalo, završio pred partijskom komisijom. U detalje objašnjavajući što se dogodilo, on je partijašima kazao sljedeće: žao mi je što Stankovića nisam još jače udario, pa je dodao: ove istrage ne bi ni bilo da Crvena zvezda nije izgubila. Nesvakidašnje poštene Matošićeve izjave particima su olakšale već spremnu odluku. Franu Matošića izbacili su iz partije, ali vrlo brzo zatim u partiju ga vraća Josip Broz Tito. Hajduk je dominirao jugoslavenskim nogometom u 50. godinama prošloga stoljeća. Bijeli su imali briljantnu momčad, prvu postavu apostola, kako ih je nazvao Stanko Poklepović, navijači bijelih znali su na pamet. Bila je to sjajna momčad koja je igrala u tada omiljenom VM sustavu. Najčešće je izgledala ovako: Beara, Kokeza,
Katnić, Broketa, Luštica, Grčić, Vidošević, Vukas, Šenauer, Frane Matošić i Arapović. Hajduk je u prvoj polovici 50-ih osvojio 3 naslova prvaka. Mogao je više, ali Hajduku 2 puta, posebno 1953. nije bilo dopušteno da bude prvak. Ojađeni Matošić, čovjek bez mrlje i bez dlake na jeziku, zaputio se stoga u Beograd na sjednicu nogometne vlade. Jedni su pisali da je Matošić tom zgodom kazao: "Došao sam u Beograd kupiti 2 grama poštenja." A drugi su stvrdili da je zagrmio: "Ima li ovdje i gram poštenja?" Što je točno i nije previše bitno, jer Matošić je time kazao: "Varate nas." Frane Matošić bio je perjanica Hajdukove generacije koja je trajala gotovo 2 desetljeća. On je bio kapetan koji je bio mnogo više od trenerove produžene ruke na igralištu i u slačionici. Njegova riječ bila je zakon. Matošić nije trpio neborbenost. Nogometaš može igrati i slabo, dogodi se, ali ne može se dogoditi da se nogometaš ne bori, govorio je Matošić, koji je izrekao i sljedeću izrazito važnu misao: Split se prepoznaje i po Hajduku. Pristup Frane Matošića utemeljio je filozofiju igre po kojoj je Hajduk godinama prepoznavan. Hajduk, to je igra za klub i za grad do posljednje kapi krvi. Matošić je nakon igračke karijere bio trener. Vodio je Hajduk i Split te reprezentaciju Tunisa 1961. O suvremenom nogometu govorio je vrlo zanimljivo. Pritom nije štedio ni trenere ni igrače. On je udarao u glavu. Najgore je što današnjim igračima nedostaje tehnika. Bez osnovne škole nema nogometa. Zid uz Poljičku ulicu na Lazarici danas resi lik Frane Matošića. Na zidu su i brojke: 739 utakmica za Hajduk i 729 golova, te stihovi: "Najveće pamtit ćemo dane, slavne dane Matošića Frane." Ove osobite brojke u kojima su uračunati i svi nastupi u prijateljskim utakmicama za Hajduk stajat će za vijeke vjekova. Frane Matošić bio je najbolji strelac prvenstva Jugoslavije u sezoni 1948-49. Postigao je tada 16 pogodaka. Za Jugoslaviju, s kojim je osvojio olimpijsko srebro 1948. u Londonu, odigrao je 16 utakmica i postigao 6 pogodaka. Matošić je od 1935. do 1939. igrao u Hajduku, zatim prelazi jednu sezonu u beogradski BSK. Tamo je u 14 utakmica zabio 9 golova. Sljedeće sezone opet je u Hajdukovom dresu, a već godinu kasnije u Bolonji, gdje je odigrao 28 utakmica. To prvenstvo u Italiji prekinuto je njenom kapitulacijom u Drugom svjetskom ratu, a u tom trenutku Matošić je bio najbolji strelac lige sa 14 pogodaka. Nazad se vratio već naredne godine kad je čuo kako se Hajduk prebacio na Vis. Do kraja igračke karijere bio je standardni prvotimac majstora Smora, za koje je nastupao u 40 zemalja na svih 5 kontinenata. S Hajdukom je bio prvak Banovine Hrvatske 1941. te prvak Jugoslavije 1950., 52. i 55. S reprezentacijom Jugoslavije osvojio je srebrnu medalju na olimpijskim igrama u Londonu 1948. Ekipa, hvala što ste gledali video do kraja, većim dijelom bio je ovo tekst legendarnog Antona Samobojske, koji sam ja malo samo nadopunio i prekrojio za potrebe snimanja ovog videa. Link teksta i jednog videa gdje možete pogledati Matošića kako sam opisuje dio onoga što ste čuli u videu, ostavit ću vam u opisu. I nemojte da čujem da se priča okolo kako se sjever i jug ne vole ili ne da Bože mrze. Ovaj video sa užitkom je napravio Purger i navijač Dinama. Vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav.